Nastavljaju se transfer glasine, a nova je da talijanski Como, član serije B, želi dovesti Hajdukovog stopera Stefana Simića. Taj Como je trenutno 16. momčad druge talijanske lige i u grčevitoj su borbi za opstanak, te smatraju da bi im Stefan Simić mogao pomoći u toj njihovoj borbi. Ovu vijest je prenio talijanski Tutto Mercato i zapravo to je sve što su napisali. Nema nikakvog spominjanja što misli igrač i slično, mada ja mogu i pretpostaviti što misli igrač. Simić, dakle, vjerojatno, ne vjerojatno, nego definitivno neće ići u talijanski Como, jer nema nikakvog smisla da napusti trenutno drugoplasiranu momčad HNL-a i ode se boriti u seriju B za opstanak daleko od očiju javnosti i daleko od potencijalnog igranja u Europi. Uostalom, nema ni nikakvog smisla da Hajduk pusti Stefana Simića u ovakvoj situaciji. Naime, želim podsjetiti da je Stefan Simić trenutno prva zamjena za centralnog stopera, tako da definitivno se Hajduk neće oslabljivati u situaciji kada nedostaje, ajmo reći, stopera. Dakle, na lijevom stoperu imamo Prpića i tu još može uskočiti Melnjak. Centralno imamo Borevkovića i tu može uskočiti Simić i zato i Simić je tu. I desno imamo Alazijema i to je to. Dakle, čekamo Luku Vuškovića koji će krajem veljače napuniti 16 godina, a Josip Elez je već ozlijeđen koliko? Skoro 2 mjeseca. Tako da smo doista tanki na tim pozicijama i sigurno Stefan Simić u ovom trenutku neće napuštati Hajduk. Uostalom, nedavno je prije 7-8 dana potpisao novi ugovor s onom uvjetovanom opcijom produljenja do ljeta 2024. godine. Dakle, ovo će sve ostati na interesu tog talijanskog drugoligaša, a i pitanje je jesu li oni u stanju isplatiti odštetu kakvu bi Hajduk tražio za Stefana Simića. U ovom trenutku, dakle, prije trebamo razmišljati kako će Stefan Simić odigrati u nedjelju protiv Istre, jer je jedan od kandidata da bude u prvih 11 nakon što Avazijem je dobio treći žuti karton. Dakle, prije trebamo razmišljati o tome nego o njegovom eventualnom odlasku. Dakle, Simić će po mom dubokom uvjerenju sigurno ostati član Hajduka do ljeta 2023. a nakon toga će obje strane vidjeti što i kako dalje. Dakle, da sumiramo, Stefan Simić vjerojatno neće ići ovog talijanskog drugoligaša. To nije dobro prvenstveno za njegovu karijeru, a onda u ovom trenutku nije dobro ni za Hajduk zbog situacije na stoperskim pozicijama. To je to za ovaj video i sve vas lijepo pozdravljam i čujemo se večeras kada ću najaviti utakmicu Istre i Hajduka. Do tada, lijep pozdrav! Boja, bila boja je boja, bila boja je najbolja na svijetu i nikomi ne može reći.